Proveli smo dan uoči izbora najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji s djevojkama hrvatskih korijena koje dolaze iz 14 država s 3 kontinenta. Spremale su se za izbor u Karmelu Svetog Ilije na Buškom jezeru gdje su nam otkrile kako teku pripreme i ispričale ponešto o svojim korijenima. Dakle, ja sam za 18 godina, ja sam živjela u Americi, ja sam uvijek htjela biti baš Hrvatica jer moja mama je Zagreba, htjela sam doći i tu i meni jako posebno i znači mi puno da mogu ja nositi te nošnje i tako dalje, tako da, super je. Kako je prošao protekli tjedan? Pa stvarno super, mislim toliko puno stvarima, mi smo vidjeli toliko puno i da smo prošetili i tako dalje, tako da, super, stvarno super. Što ste sve posjetili, jeste stekli nova prijateljstva? Da, puno nove prijateljstva, tako da i tu imamo iz Austrije, iz Beča, tako da super, i iz Mađarske, iz Crne Gore, tako da super su baš lijepe djevojke, tako da super. Već 10 godina plešem u folkloru, bavim se jako puno time i obožavam oblačiti nošnje. Već sam ih razne probala i cilj mi je sve jednu nošnju Hrvatske probati, pa tako da eto, vidjela sam tu inicijativu, doći tu i pokazati to što volim i tako da mi je ono vrh tu. Koliko je u to sve uključena neka povijest tvojih predaka i očuvanja te povijesti i tradicije? Pa tata i mama su mi iz jednog malog sela između Novske i Okučana, tako da oni su me učili voljeti Hrvatsku i to radim dalje. Tako. Kako ti se sviđa za sad, kako je prošao protekli tjedan? Pa Ja sam šokirana šta sam sve vidjela, kakve ljude sam upoznala i nadam se da ćemo se i nakon toga dalje družiti. Jako sam zahvalna što ja to smijem raditi. Preporučila bi svakom u inozemstvu ako ima tu neku volju da dođe, da vidi što smo mi vidjeli. Ja sam vidjela reklamu na Facebooku, se zove Croatia Week i tamo ima reklamu i to je zašto sam došla. Kako je tvoje iskustvo prije sa tradicionalnim nošnjama i kulturnom baštinom Hrvatske? Mi nemamo to u Londonu baš, ali ovdje ima kultura. I ja sam htjela raditi za moju baku, zašto moj baku dolazi od Bilogora i moja mama dolazi od Zagreb. Ja živim u London i ja sam htjela to raditi za moju baku. To je zašto sam tu. Evo prvo da pozdravim svoj duvanjski kraj. Ja sam u folkloru 10 godina, od kad sam bila znači dijete. Moje društvo je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Fra Jozo Križić, Roško polje. Tu sam znači godinama, uživam. To je jedna posebna ljubav koja raste iz godine u godinu. Ovu priliku, evo, to sam iznenada stvarno dobila, nisam očekivala. Prije par mjeseci sam dobila ponudu bili član natjecanja za najljepšu Hrvatsku u narodnoj nošnji. To me pitala voditeljica našeg KUD-a, Iva Krajina. I bez dugo razmišljanja iskreno sam pristala, kad sam samo pročitala opis toga projekta i kad sam vidjela odakle sad dolaze djevojke i gdje ćemo sve ići, odmah sam znala da će to biti jedno posebno druženje i jedno posebno iskustvo koje stvarno mislim da će se u svačije srce urezati za čitav život. Jer se tu već rodila neka prijateljstva i to su stvarno neki posebni osjećaj. Evo, svi smo nekako povezani, nema tu neke loše energije ili neke ljubomore ili nečega takoga. Stvarno sve smo jedna uz drugu, sve uživamo, evo, i svima nam je lijepo. Ja rodila sam u Peru, moj grad je Lima, glavni grad. I moj obitelj iz Dubrovnika. Prije godinu dana si došla u Split živjeti, pa što te potaklo na to? Pa ja volim puno Splitu. Ja mislila kad je bilo korona vrijeme, ja mislila će biti bolje, će biti u drugim mjesto. I kad ja mislim u drugim mjesto zaživiti, da ja mogu osjećati dobro, mislim u Hrvatskoj. Da. Jedan prijateljica je rekla me da imam tajnaj tečaj sa sure koje imam hrvatskih korijena i ja mislila mogu ići, sa mene je uvijek, volim puno, jako me sviđa kultura, tradicionalna nošnji, uvijek je bilo moj snag nositi taj nošnji, da. Došla sam zato što moja prijateljica je preporučila i onda sam ovdje. Što ti se čini za sad? Dobro je, predivno je, sretna sam da sam došla. Nosit ću livansku nošnju. Dakle, tvoji su iz Livna? Da, tata mi je iz Livna. A mama? Mama iz Tajlanda. Robe,
cioè io sto dentro, diciamo, il mosaico italo-croato, quindi è stato, diciamo, facile stare qua, perché già so come funziona e già conosco, diciamo, questo lato di questo tipo di lavoro, tra virgolette. E Moia, cioè mia mamma è croata, quindi cioè ho visitato molte parti della Croazia e sì, è bellissima, mare è stupendo, tutto bellissimo. Plešem već 12 godina u kulturnom umjetničkom društvu Mokro. Kako je došlo do prijave za ovaj projekt? Pa prijavila me moja voditeljica svojom inicijativom, jer evo smatra da imam što ponuditi i podijeliti s drugima. Svaka djevojka je izabrala narodnu nošnju u kojoj će se predstaviti publici i žiriju, a evo što bi istaknule kod svojih nošnji. Ja imam tako prigorska nošnja i onda imamo karluš, na primjer crvena karluš, mašna i takve dijelove su baš posebne tamo gore u Prigorje i Zagreb i tako dalje. Moja je nošnja iz Slavonskog Broda, nosim slavonsku brodsku nošnju i rađena je na žive ruže, tako da ja po mojoj cijeli nošnji ima detalja ruži i to je jako bitno. I što ja imam oglavlje koje je rađeno, znači imam kapicu u smeđoj kosi i to je rađeno, pošto su prije ljudi kao valove te radile ručno i to je trajalo otprilike 3 do 9 sati i sad to je naravno malo brže rađeno, tako da sam stavim kapicu i da, to me se ljudi jako čude. Nisam nikad to stavila na mene, ali jako mi se sviđa da je bijele i zeleni i baš lijepo izgleda i prekrasno je to. Moja nošnja je stara oko 100 godina, neki dijelovi čak preko 100 godina, kao što je pregača. Od još nekih dijelova istakla bi naravno đerdane koje su krasle djevojke, gdje se vidjelo zapravo eto njezno bogatstvo i kad se gledala udaja, naravno je to se gledalo i kako stoji i kako me obiteljskom je stane ta djevojka. Još neki dijelovi, evo istakla bi možda cursku kapu, koja je imala isto svoje dukate i imala svoj šudar koji je bio crveno-crnim kockicama. Moja nošnja, danas ja ću nositi jedan gradska dubrovačka nošnja i jako me sviđa kad ima moj nošnja, ima pune svijeće i je crvena, ima jedan maravi u glavi i da, ja osjećam jako lipa sa taj nošnja. Da. I've been to Livno a few times. I know that tonight I will be there will be a feather right here from a peacock, and so basically it means that, you know, you're married and you're ready to have children, so it's like a sign of fertility in a way. Il mio costume viene dalla Croazia e ha 100 anni ed è di Karlovac. Il cappuccio, la bandana e le ricamature che hanno sulle maniche, ci sono delle ricamature con dei fiori molto molto belli e molto colorato come vestito, quindi mi piace molto per questo. Izdvojila bi borculet, crnu maramu s resama, onako je jako bogata i to je ručno rađena pletena marama. A osim tih narodnih nošnji, važan dio pripreme su i frizura i šminka, za koju se pobrinula Dražena Tokić. Pa svaku godinu već od početka su me angažirali, jer inače sam ja odavde pa i poznam oca Zvonku Martića i onda su me oni uključili prvu godinu i evo od tada ja isto, kako je postalo tradicijsko to obilježavanje svaku godinu, oni su mene isto pozivali svaku godinu, tako da sam evo i ove s curama. Premda njima nešto nekako ne treba puno ni uljepšavanja, one su predivne, ali eto nekako radi svih tih slikanja, snimanja i to kompletnog dojma da bude i taj nekakav make-up, da bude malo istaknutiji. Premda su one sve predivne, tako da im baš nešto puno ni ne treba. Na što se posebno pazi? Najviše se pazi na kompletnu podlogu, puder, rumenilo, neka budu istaknute usne, crveni ruž, maskara na trepavicama, jer nekako da nema tu nekakav sad nešto moderno šminkanje, nema nekakav smoky eyes, neko da bude ona naglašena prirodna ljepota, znači ruž, rumenilo i puder. Mnoge od djevojaka su prvi put ovdje, a ovakvi su njihovi doživljaji ovog kraja. Pa
Ima puno, ajmo reći, buba, ima puno skakavaca, ali je lijepo i taj samostan gdje stoji, doslovno vidim kroz prozor prirodu i relaksacija i uživancija. Koliko je drugačije u odnosu na mjesto u kojem živiš inače? Pa ja živim malo na kraj Beča, pa tako da imamo dosta prirode, ali ovo je nešto sasvim drugo. Ovo je, pogledaš i vidiš ljepotu. Puno sam se sviđala, sunce je bilo prekrasno uvijek, ali smo bili u Biogradu na moru i tamo smo otišli na brod, malo smo otišli na moru i bilo jako lijepo. Isto kad sam pričala su druge cure, to je bilo jako lijepo, zašto ja nemam taj, kak se to kaže sad na hrvatski, nemam puno cure u Londonu što priča drugče jezik i što priča hrvatski. I tu imamo svima od svugdje i baš je lijepo. Allora, questa esperienza è molto bella. Ci sono diverse attività da fare, si sta sempre a contatto con la gente, quindi è molto anche interessante su questo punto di vista. E abbiamo visto determinate cose, per esempio Spalato, bellissima, molto grande e piena di cose da vedere, quindi vi invito a vederla. E altre cose, sì. Ne govore sve djevojke hrvatski, ali neke od njih u posljednje vrijeme uče i to ih raduje, upravo zbog očuvanja tradicije svojih predaka. Baš je teško za mene, zašto ja ne uopće pričam to u Londonu kad sam tamo, zašto svi pričaju engleski, ali mene se sviđa zašto je teško, ali kad dolazim ovdje mogu malo praktikirati i trebam još uvijek gramatika učit, ali nema veze, tu sam, pričam malo i da, uživam. Samo malo reći, ja naučila sam hrvatsku u Splitu, u faksu, i pa sad trebam naučiti još malo, pa naravno, ali mogu govoriti, da, mogu komunicirati kad trebam govoriti, da. It's going well, naučila sam hrvatski na tečaju hrvatskog jezika u Zagrebu i ta program se zove Kroatikam. Ovaj projekt povezuje Hrvatice diljem svijeta koje imaju zajedničke korijene i pomaže očuvanju kulture i tradicije.